Prva nedjelja iza Petrovdana dan je Dive Grabovčeve. Nekoliko tisuća ljudi i ove godine hodočastilo na Kedžaru u čast djevojke koja je poginula čuvajući svoju vjeru. Evo, Petra, otkada dolazite ovdje na Kedžaru i evo zbog čega dolazite? Pa evo, dolazim već dugo godina, teško je bilo reći par godina koliko. Uglavnom, bar 20 godina dolazim. S malim prekidima u vrijeme korone, ali uglavnom, moglo bi se reći da redovito dolazi. Zbog čega dolazite ovdje na Kedžaru? Pa evo, da ukratko kažem, napunim baterije u ovakvoj prirodi i uživam i s ljudima i ponosno se na ovdje sve što je se događalo, tako da me to ispunjava nekako. Evo, što je to tako posebno u Divi Grabovčevoj, pa ovoliko svijeta svake godine dolazi? Teško je to reći u jednoj rečenici, evo, u ostalom, sad kad krene propovjed, tu će se par riječi, oni koji je stručniji od mene, koji bolje zna objasniti, ali 100% ima tu nešto na što smo mi svi ponosni. Ja osobno jesam, onda zbog toga smo mi tu. Ranije mladosti dolazimo ovdje, uvijek smo dolazili na Zavite i uvijek dolazimo Divi Grabovčevoj. Dok se nije moglo ni s autim, s traktorim smo dolazili, a sad dolazimo. I zbog čega dolazite Divi Grabovčevoj? Dolazimo zbog njezine dobrote i divije. Evo, od kada vi dolazite? Ja dolazim, ima 45 godina. A zbog čega? Pa zbog vjere, što je svoj život dala za vjeru. Treća godina već dolazimo, lijepo nam je ovdje i dođe ona hodočaše. Odakle ste došli? Iz Požege. Došla sam radi Dive Grabovčeve. Toliko sam puta slušala i pjesmu pjevala o Divi, nisam znala gdje se nalazi, nisam znala pravo ni o čemu se radi. Evo, danas sam ispunjena ljepotom, čistoćom, pobožnosti koju je ona živla svojim životom dokazala. Želim živjeti ja tom čistoćom, mada sam napunila toliko 60 godina, ali želim čisto srce, molim to zagovoru Divi Grabovčevi, da čisto srce meni, mojoj obitelji. Evo, zahvalna sam dragom Bogu da sam tu. Došla sam po nagovoru naših župljana koji su već ranije došli tu. I presretna sam, ispunjena milošću Božjom. Baš mi je drago da sam tu. Prije nego je započelo misno slavlje, tradicionalnu divinu poruku izrekla je Magdalena Fofić, mlada Ramkinja u narodnoj nošnji. Govori vam vaša diva. Davno to bijaše. Pričalo se da sam najljepša u rami. Danas moja ljepota živi u vama, sestrice moje i kršna braćo. U vašim očima zrcale se još vode i livade moje mladosti. Dišem s vama miris rana. Čujem vašu pjesmu, čas prkosnu, čas tužno. Sama priprema za događaj trajala je od 4. mjeseca, to je sada smo dobili naznaku za tekst i sve ostalo. Međutim, zadnjih mjesec dana smo intenzivno pripremali sve. Prije tjedan dana smo došli na samo mjesto, to je Divin grob, da probamo kako će sve izgledati. Osjećaj je jednostavno predivan i mislim da niko to ne može osjetiti dok ne dođe na samo mjesto. I nekako baš trebamo doživjeti to u sebi i živjeti s tim zapravo cijeli život. I mislim da je to zapravo pouka ovog dana. Misno slavlje predvodio je fraj Jozo Grbeš, provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije. Toliko je velika ta diva da u njoj razumijemo riječ koju smo upravo čuli. Kogod bude nastojao život svoj sačuvati, a izgubit će ga, a tko ga izgubi, sačuvat će ga. Drugim riječima, ko ljubi više ono što je iz prašine, iz prolaznoga, zemaljskoga, nego ono što je iz svjetlosti božanskoga, čistoga, ne može za njim. Ne razumije sina djevice i jednostavno ne zna što je bitno. Provincijal je u propovjedi pozvao žene i djevojke da se tetoviraju te tako nose obilježje kako su nosile njihove bake i prabake.
Možda će vam biti čudno. Na kraju imam jedan običan savjet, mogu. Djevojkama, curicama, ženama, majkama, istetovirajte se. Nemojte biti kao čudaci našega vremena. Tetovirajte se kao naše majke i bake. Utisnite križ i znak, divu i Mariju, snagu i nježnost. Neka zauvijek bude podsjetnik što smijemo, a ne možemo, što možemo, a ne smijemo, što je istina, a što laž, tko smo mi i odakle dolazimo. Znakovi koji čuvaju nama svjetlost kako bi život hodao uzdignute glave. Dajte djeci ime diva. Ako svoj život ili svoju ruku opečatite njenim imenom ili Kristovim znakom, vaša snaga će biti dovoljna za veličanstven život. Za Župu Doljani ovo je jedan od najvažnijih događaja u godini. Pa, evo, ova Župa Doljani u kojoj spada ova Kedžara Divin grob, ima svega 162 vjernika stalno. Ali evo, za ovaj divin dan, ja vjerujem, osim oni koji baš ne mogu, starijih, svi su danas tu, ne samo oni koji su došli sa strane, nego oni koji su tu. Za njih je to najveći događaj u godini dana i tada se oni okupe i to je za njih, osim patrona Svetog Ilije, najveći zapravo blagdan. Etno skupina Čuvarice iz Rame nastavila je tradiciju dugu već 13 godina, te i ovoga puta zapjevala na istom slavlju na divinu grobu. 2010. godine na poziv tadašnjeg župnika u Doljanima, a današnjeg gvardijana Frandrije Jozića, mi smo pozvane da prvi put pjevamo misno slavlje na Kedžari. Znači sve je krenulo 2010. godine i evo traje već dugi niz godina. Povezanost je ta što mi kao skupina imamo i svoju autorsku pjesmu koju smo posvetili Divi, a Diva je za nas jedna posebna osoba, djevojka, zagovornica svim nama, jer djevojke su i majke, a i same djevojke. Ona nam je zagovornica kod nebeske majke, da ovaj današnji život koji nam nudi svakojake pošasti, da nađemo pravi put, da ja kao prvo, kao majka, da svoju djecu usmjerim, a onda ta moja djeca da isto tako kroče pravim putem, putem Kristovim. Snimili smo pjesmu Divu s Vrana. Sami tekst je napisale su Čuvarice, glazbu je napisao moj sin David i svake godine prije mise tu pjesmu, kao što smo to i danas izveli, izvodimo i jako smo sretne zbog toga. Ramske majke i žene svjedoče o posebnoj vezanosti za predaju o mučenici Divi Grabovčevoj. Diva, znači lik Dive, je povijesni lik djevojke koja je svoj život žrtvovala za svoju vjeru. Tako da mi smo ponosni jer je ona iz Rame i stvarno, ali evo i šire ljudi dolaze i mole se Divi. Tako da je Diva nešto, stvarno nešto prekrasno. U početku to je, samo su neki dolazili, međutim kad se iskopao grob, kad se vidjelo o čemu se radi, kad se i možemo reći i dokazalo da tu leži djevojka koja je imala tad možda 15-16 godina, onda taj poziv je svake godine sve jači i jači i svake godine vidimo koliko ljudi dolazi sa svih strana i tu snagu zajedništva i ljubavi, kao što je rekao današnji propovjednik. Divi, daru svjetla, podignut je kip s njezinim pogledom podignutim prema nebu. Mjesto je to do kojega mnogi hodočasnici svake godine dolaze sa svojim zavjetima i molbama, te s Vram planine silaze radosna i ispunjena duha, noseći sa sobom poruku s divina kipa. Zlo u mraku ima oči, ali na svjetlu oslijepi.